Danas ću vam govoriti, moji dragi gledatelji, o jednom izvanrednom čaju od specijalne biljke koja ima nevjerojatne mogućnosti smanjivanja stresa, depresije i anksioznosti bez jedne nuspojave. Ova biljka radi mnogo više od toga da bi čovjek stvarno ostao iznenađen što znanstvene studije govore. Ova vrsta biljke praktično se postoji tisućama godina unatrag, specijalno u medicinama Dalekoga istoka. I danas želim da upoznate jednu biljku koja se naziva Dong Quai, koja se stoljećima koristi kao čaj zbog svojih ljekovitih svojstava. Nazivaju ga i ženski ginseng i koristi se više od 2000 godina u tradicionalnoj kineskoj medicini. Može se koristiti za liječenje umora, bolova u zdjeljivici i neredovitih menstruacijskih ciklusa. Međutim, radi on puno više od toga, samih tih zdravstvenih blagodati. Dakle, razmišljajte mi ovako. Ukoliko imate stres, depresiju i anksioznost, čaj od Dong Quaia, ako ga konzumirate, ima mogućnost prirodnog smanjivanja hormona stresa, a značajno povećavanja koncentracije i funkcionalnih hormona ugode, kao što su dopamin, serotonin i slične vrste perspektiva. Dakle, osim toga ima izvanrednu mogućnost prirodne ravnoteže hormona, jer puno puta vi ovakve vrste tegoba imate radi disfunkcije ili neadekvatne funkcije hormona. Isto tako možemo reći jedna od zdravstvenih blagodati Dong Quai čaja je način koji potiče samu plodnost. On možemo reći da ima ferulinsku kiselinu koja je antioksidans te poboljšava kvalitetu sperme. Što više, vjeruje se da ova biljka djeluje čak kao prirodni afrodisijak. Ono što još možemo reći, ova vrsta biljke ima specijalne nutrijente u svome sastavu koji imaju antikancerogena svojstva i potiču zdravlje i mozga i srca. Čak istraživanja pokazuju da sa ovom biljkom sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, sprečavate nastanak srčanog udara, moždanog udara. Kada koristite čaj Dong Quaia, možemo reći da djeluje protuupalno i štiti vas od raznih bolesti, specijalno od respiratornih tegoba. Apsolutno pospješuje samu cirkulaciju, te zbog prisutnosti 4 esencijalne bakterije i kvasca koji su idealni biljni izvori probiotika, Dong Quai čaj se pokazao pozitivne rezultate u promicanju probavnog sustava, što je nevjerojatno bitno za reći. Vi kada konzumirate ovaj čaj imate jači imunitet, imate više snage, energije na dnevnoj bazi, imate nevjerojatnu mogućnost promicanja samoga zdravlja probavnog sustava. Ono što još možemo reći, apsolutno liječi anemiju. Kao što znamo, Dong Quai čaj sadrži željezo, a prisutnost ove hranjive tvari vrlo je vrijedna za proizvodnju hemoglobina u tijelu. Hemoglobin kao protein prenosi kisik do stanica kao i ugljični dioksid, što je nevjerojatno bitno za reći. Ono što još moramo reći, specijalno za današnju emisiju, redovitim konzumiranjem Dong Quai čaja, prirodno liječite i depresiju i anksioznost bez jedne nuspojave. Ovo je jedan od onih mojih omiljenih čajeva koji ja redovito prepisujem mojim pacijentima ovoga tipa u smislu mojih programa prirodnih liječenja. Jer ovaj vrsta čaja ima još mnoge druge zdravstvene blagodati, međutim ovo su neke od onih najinteresantnijih da ih možete koristiti. Kako ćete koristiti sami čaj? To mi je super jednostavno. Odite u prvi dućan zdrave hrane ili potražite ovaj čaj putem interneta. Kupite čaj i pravite ga po onim uputstvima koje imate na ambalaži, ne može biti jednostavnije. Kada uvijek niste sigurni kako se konzumira čaj, imate napisano na ambalaži, pa čak i preporučene dnevne doze. U kratkim verzijama, izvanredan prirodan čaj za prirodno liječenje stresa, depresije i anksioznosti, a to je sve što vi, moji dragi gledatelji, želite da bude bez jedne nuspojave. Kako vi, moji dragi gledatelji, liječite vaše psihološke probleme, da li vi imate kakve savjete za sve nas, komentirajte dolje ispod video zapise. Moja prva knjiga, Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovječnosti, izlazi krajem 12. mjeseca. I ukoliko želite kupiti moju prvu knjigu, nekoliko jako bitnih informacija trebate znati. Prije svega, knjiga će biti prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. I samu knjigu kao takvu ćete moći kupiti u 3 formata.
Prva dva formata se nazivaju e-knjiga i audio knjiga, koje se kupuju direktno i budu odmah dostupne putem internetske stranice. Knjiga koja će biti vezana za print, i to ona čvrsta knjiga koju ćete vi kupovati i doći će u vaš dom, kupovat će se apsolutno u prednarudžbi. Tiskana knjiga ide u prednarudžbu prvih 30 dana. Što znači da prve kopije knjige šaljemo u svijet krajem siječnja 2024. godine. Za sve koji kupe knjigu u prednarudžbi imam veliko posebno iznenađenje. Dakle, ova tiskana ili knjiga ide prvih mjesec dana u prednarudžbu i tu ćete imati mogućnosti kupiti putem internetske stranice knjigu i svi vi koji kupite knjigu u prednarudžbi dobit ćete moju osobnu posvetu za sve vas i te knjige idu širom svijeta putem dostavnih službi krajem prvog mjeseca 2024. godine. Kako kupiti knjigu? Prvi korak je da posjetite www.mariolab.eu ili kliknete na poveznicu ispod video zapisa. Pronađite na web stranici web shop gdje se knjiga može kupiti. Sada imate mogućnost prevesti stranicu na engleski ili njemački jezik po potrebi. Sljedeći korak je da izaberete tiskanu knjigu, e-knjigu ili audio knjigu na hrvatskom, engleskom ili njemačkom jeziku. Unesite podatke i izvršite narudžbu. Vjerujem da će ova knjiga promijeniti potpunosti vaš život, imat ćete nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja vašeg zdravlja i dugovječnosti. I za sve informacije posjetite internetsku stranicu ili kliknite na ovaj link dolje ispod video zapisa. I svi vi koji patite od bolesnih zglobova ili imate bolesna leđa, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. Kombinirajući najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije sa specijalnim programima prirodnih liječenja, u zadnjih 25 godina izliječio sam tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. I ukoliko ste jedna od onih osoba koji imate bolesna koljena, imate artrozu, artritise, koljena, kukova, ili imate bolesna leđa, pa imate nešto što se naziva diskus hernija, bulging, recimo protruzija, spinalna stenoza, zapravo bilo koju bolest leđa, da kombinirajući moje specijalne metode liječenja imate izvanrednu šansu brzo ozdraviti. Nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona i posjetite Mario Lab centar Zagreb iz Hrvatske i osigurajte svoj termin liječenja ili još više informacija dobit ćete na www.mariolab.eu.